Dragi učenici, dobrodošli na sat geografije. Ja sam Suzana Nebeski Hostić i danas ćemo raditi cirkulaciju atmosfere. Odgojno-obrazovni ishodi koje ćemo danas ostvariti su sljedeći. Objašnjava uzroke planetarne cirkulacije i objašnjava postanak planetarnih vjetrova. Objašnjava postanak monsunskih vjetrova. Objašnjava zračne mase i opisuje fronte. Objašnjava nastanak, razvoj i obilježja ciklone i anticiklone. Opisuje obilježje i kretanje tropskih ciklona. Navodi obilježje vremenskih nepogoda, te objašnjava tercijarnu cirkulaciju. Ponovimo razlike u zagrijavanju. Kako se zagrijava kopno, a kako more? Kopno se zagrijava brže od mora, ali se i brže hladi. Kako temperatura zraka utječe na tlak zraka? Porastom temperature tlak zraka pada, iz razloga jer se širi i postaje lakši. Kako razlike u tlaku utječu na strujanje zraka, odnosno kako nastaje vjetar? Vjetar uvijek struji iz područja višeg prema području nižeg tlaka zraka. To zapamtite jer će vam trebati za dalje. Kao što smo najavili, danas radimo cirkulaciju atmosfere. Cirkulacijom atmosfere, odnosno strujanjem zraka, nastoje se izjednačiti razlike u temperaturi i tlaku zraka. S obzirom da je Zemlja okrugla, ne zagrijava se jednako, prema tome postoje razlike u temperaturi. Kako postoje razlike u temperaturi pojedinih dijelova Zemlje, postoje i razlike u tlaku zraka. Prema tome, nemoguće je izjednačiti razlike u temperaturi i tlaku zraka, pa je strujanje, odnosno cirkulacija atmosfere, stalan proces na Zemlji. Međutim, odvija se na različitim područjima. Pa ukoliko se odvija na cijeloj Zemlji, cijele godine, zbog stalnih razlika u tlaku zraka, to je primarna ili planetarna ili opća cirkulacija atmosfere. Sekundarna ili ciklonalna i anticiklonalna cirkulacija se odvija pri određenim sinoptičkim situacijama, ciklonama i anticiklonama. Te tercijarna ili lokalna cirkulacija je manjih dimenzija, jednostavna je i uglavnom se odnosi na područja kontakta kopna i mora, između dolina i uzvisina i sl. Primarna planetarna ili opća cirkulacija atmosfere odvija se tijekom čitave godine na cijeloj Zemlji zbog stalnih razlika u tlaku zraka. Ovu skicu ste već vidjeli kod tlaka zraka, ali možete ju još jednom promotriti da biste vidjeli koje su posljedice stalnih razlika u tlaku zraka. To su stalni vjetrovi. Stalni vjetrovi su pasati koji pušu u žarkom pojasu. Na sjevernoj poluci su to sjeveroistočni pasati, na južnoj jugoistočni. Iako bi vjetar trebao puhati iz višeg prema nižem tlaku i puše od obratnica prema ekvatoru, pogledajte zašto ti vjetrovi nisu sjeverni, odnosno južni. Nisu zbog trenja, odnosno Coriolisove sile, i znamo da vjetrovi na sjevernoj poluci skreću u desno, a na južnoj u lijevo. Dakle, u žarkom pojasu stalni vjetrovi su sjeveroistočni pasati i jugoistočni pasati. U umjerenom pojasu nad obratnicama imamo područje visokog tlaka zraka, a nad polaricama niskog. I zbog skretanja vjetrova, prevladavajuće strujanje je zapadno. Tako da u sjevernom umjerenom i u južnom umjerenom pojasu imamo zapadne vjetrove. Zbog razlika u tlaku između polova i polarnica, u polarnim područjima su to polarni istočni vjetrovi. Polarni istočni na sjevernoj poluci i polarni istočni vjetrovi na južnoj. Jeste li čuli za pojav konjskih širina? Nazivaju se još i kalme ili tišine. To su prostori negdje oko 30. stupnja sjeverne geografske širine u kojima prevladavaju tišine, odnosno nema vjetrova. U doba jedrenjaka bio je problem ukoliko ste se sa svojim brodom našli u tim područjima, mogli ste plutati danima. Kako su pomorci, prvenstveno Španjolci, tada imali i životinje na brodovima, a hrane i vode je bilo malo, a plutanje je trajalo danima, onda su bacali konje u more
kako bi ih eventualno i mali vjetrić mogao maknuti iz tih konjskih širina. Monsuni su pasati koji su promijenili smjer. Međutim, poznatiji su kao regionalni, odnosno sezonski vjetrovi, koji su vezani uz različito zagrijavanje kopna i mora. Najizraženiji su u takozvanoj monsunskoj Aziji, jer se tu susreće najveće kopno, znači Azija, i najveće morske površine, znači imamo Tihi i Indijski ocean. Monsunskom Azijom nazivamo područje od otprilike ušća rijeke Ind do ušća rijeke Amur. Zašto dolazi do monsuna? Za monsune se često kaže da su radost i žalost Indije, jer jako utječu na način života u Indiji. Pa pogledajmo što se događa ljeti. Ljeti imamo more koje je hladnije i kopno koje se više zagrijalo. Prema tome, tlak zraka je viši nad morem. Iz tog razloga ljetni monsuni pušu s mora na kopno i oni su vlažni i donose padaline, i to velike količine padalina. Zimi je situacija drugačija. Kopno se više ohladilo, dok je more još uvijek zagrijano, viši tlak je nad kopnom, a niži tlak nad morem. Prema tome, zimski monsuni su suhi jer pušu s kopna na more. Ista je situacija i u ostalim dijelovima Azije, iako tamo monsuni nemaju možda toliko značenje kao što ga imaju na primjeru Indije. Što su zračne mase? Zračne mase, kao što im ime kaže, su velike mase zraka homogenih, odnosno ujednačenih obilježja. A da bi zračna masa imala homogena obilježja, mora nastati nad nekakvom velikom površinom. Ili velika morska, ili velika kopnena površina. I zračna masa, odnosno zrak iznad tih površina, poprima obilježja podloge. S obzirom na prostor u kojem nastaju zračne mase, one mogu biti vlažne ili maritimne. Znamo da one onda vjerojatno nastaju nad morima. Suhe ili kontinentalne nastaju nad kontinentima. Tople nastaju u toplim područjima. I hladne koje nastaju u polarnim ili subpolarnim područjima. Kada se dvije različite zračne mase sukobe, odnosno kada dođe do njihovog kontakta, nastaju fronte. Fronte su nam bitne kod sekundarne cirkulacije atmosfere, odnosno ciklona. Ovdje imate prikazane slike nastanka ciklona. I označeni su vam topli zrak, hladni zrak, kretanje toplog zraka, hladnog, te su vam označene fronte. Topla fronta je označena crvenom bojom, zaobljenom. Hladna fronta, to su špičasti plavi trokutići, i fronta okluzije. Što je okluzija? Okluzija je u stvari nestanak ciklona. Do okluzije dolazi kada hladna fronta stigne toplu frontu. Ono što je bitno znati, da kod ciklone se na prednjoj strani ciklone nalazi topla fronta. Iza nje se nalazi hladna fronta. Hladna fronta se kreće brže od tople i vremenom ju stiže. Kada ju stigne, dolazi do okluzije, odnosno ciklona nestaje. Ciklona je inače područje niskog tlaka zraka, nastaje u prostoru sukoba različitih zračnih masa, te donosi nestabilno vrijeme. Koje ciklone utječu na vrijeme u Hrvatskoj? Dvije su najizraženije. To su islandska, koja je aktivna tijekom cijele godine i nastaje na kontaktu arktičkih i polarnih zračnih masa. Njeno središte se pomiče zajedno sa Suncem, odnosno možemo reći da se u toplom dijelu godine nalazi nešto sjevernije, a u hladnom dijelu godine nešto južnije. S druge strane, u hladnom dijelu godine se na kontaktu toplih zračnih masa iz Afrike
i rashlađenog europskog kopna razvija i nastaje dženovska ili sredozemna ciklona. To je ona ciklona koja našem primorju donosi padaline. I zbog toga je ono poznato obilježje sredozemne klime da su tamo vlažne zime. Za razliku od ciklona, anticiklone su područja visokog tlaka zraka i nastaju u samoj zračnoj masi. Iz tog razloga donose stabilno vrijeme. Koje anticiklone utječu na vrijeme u Hrvatskoj? Utječu Azorska, djeluje cijele godine, dobila je ime po otočju Azorima u čijoj blizini se razvija, te Sibirska, koja nastaje u hladnom dijelu godine iznad jako rashlađenog azijskog kopna. Znamo da je azijsko kopno najveće kopno, temperature su u hladnom dijelu godine vrlo niske, prema tome imamo i poprilično visoki tlak zraka. Znatno viši tlak zraka je u tom hladnom dijelu godine nego što postoje anticiklone u toplom dijelu godine. Vremenske nepogode su različite u različitim dijelovima svijeta. Najčešće vremenske nepogode su tropski cikloni koji nastaju nad toplim morima, zato se nazivaju tropski. Tropski cikloni imaju različite nazive u različitim dijelovima svijeta. Recimo u prostoru istočne Azije nazivaju se tajfuni. Tajfun bi bio inače veliki vjetar. U prostoru Sjeverne Amerike naziva se hurricane, ili mi možemo prevesti kao uragan, dok se recimo na sjeveru Australije naziva Wiley-Wiley. Osim hurricanea, tajfuna, odnosno Wiley-Wiley-a, postoji i vjetar fenskih obilježja. Fen je svaki onaj vjetar koji se spuštajući niz planinu zagrije i donosi topliji zrak nego što je bio prije puhanja tog vjetra. Do zagrijavanja zraka dolazi takozvanim adijabatičkim zagrijavanjem. U Europi se taj vjetar naziva fen, najčešći je u podnožju Alpa i kažu da poprilično utječe na raspoloženje ljudi, a jedno vrijeme čak su uzimali i puhanje fena kao olakotne okolnosti pri nekakvim, možemo reći, nezgodama, zločinima i slično. U Sjevernoj Americi se taj vjetar koji puše sa stjenjaka i ima fenska obilježja naziva šinuk. U prijevodu bi to značilo snjegožder, jer može u relativno kratkom vremenu povisiti temperaturu i za 20 stupnjeva Celzija, pri čemu se snijeg brzo otapa. U podnožju Anda vjetar fenskih obilježja naziva se zonda, a u prostoru Južne Afrike bergwind. Osim tih vjetrova, postoje i tornada. Tornado je dio nepogode. Najčešći je u području između Meksičkog zaljeva i unutrašnjosti SAD-a. To je prostor takozvanog američkog propuha. Ako pogledate na geografskoj karti, vidjet ćete da postoji reljefna otvorenost sjever-jug u Sjevernoj Americi, znači gdje nemamo reljefnih barijera. I u ovom prostoru takozvanog američkog propuha, ili još se taj dio naziva i aleja tornada, u toplijem dijelu godine dolazi do nesmetanog sukoba hladnih zračnih masa, odnosno polarnih zračnih masa sa sjevera i toplih zračnih masa sa juga. Pa pogledajmo fotografije nekih vremenskih nepogoda. Na lijevoj fotografiji je prikazan tropski ciklon ili hurricane ili uragan Katrina, koji je pogodio područje oko New Orleansa i napravio velike štete koje čak ni do dana današnjeg još nisu sanirane. Zašto su tropski cikloni toliko razorni? Razorni su zbog izuzetno jakih vjetrova. A vjetrovi su izuzetno jaki iz razloga što postoje ogromne razlike u tlaku zraka između rubova i središta. Ovdje imate označeno oko ciklona u kojem možete vidjeti
da je u oku ciklona, odnosno u njegovom središtu, da je vedro. To je prostor u kojem je zatišje. Nadam se da se nećete naći u nekom tropskom ciklonu, ali ukoliko se nalazite negdje na sigurnom pa primijetite da je vjetar prestao, pričekajte još jedno vrijeme jer je vrlo lako moguće da ste se našli u oku ciklona. Tropski cikloni koji recimo pogađaju obale Sjedinjenih Američkih Država uglavnom nastaju, odnosno nastaju uz zapadne obale Afrike i postupno se kreću prema Americi. Zahvaljujući satelitima njihovo kretanje se može pratiti. Oni se ne kreću tim brzinama kolike su brzine vjetrova unutar samog ciklona. Kreću se možda par stotina kilometara dnevno. Ali su unutar samog tropskog ciklona vjetrovi znatno jači. Mogu doseći brzine i preko 300 km na sat. Glavni razlog tome je velika razlika u tlaku zraka između rubova i središta. Oko ciklona je središte ciklona u kojem vlada zatišje i tu je tlak najniži. Na drugoj fotografiji vam je prikazan tornado, za koji smo rekli da je dio nepogode, izgleda kao pijavica. Za tornado se nikada ne zna gdje će se spustiti, i to doslovno spustiti s neba, i koliko dugo će trajati. Prosječni tornado traje 20 do 30 sekundi, ne duže. Međutim, postoje i znatno razorniji tornadi koji mogu trajati i više minuta i napraviti velike štete. Prostor središnjeg SAD-a naziva se još i Aleja tornada i svake godine su tamo štete velike. Tornado se za razliku od tropskih ciklona javlja nad kopnom, a tropski cikloni nailaskom na kopno zbog trenja postupno slabe, tako da u pravilu tropski cikloni najviše štete nanose obalnom području, a prema unutrašnjosti slabe. Nekakve još vremenske nepogode koje pogađaju češće su u toplim dijelovima godine, pa ste vidjeli recimo grmljavinske nepogode sa velikim količinama kiše u obliku ljetnih pljuskova i slično. Tercijarna ili lokalna cirkulacija vam je uzrokovana različitim zagrijavanjem na manjem području. Ovdje imate skicirano zagrijavanje mora i kopna. Pa što imamo danju? S obzirom da se kopno više zagrijalo, nad njim je niži tlak, more je nešto hladnije, pa je tamo viši tlak i danju vjetar puše s mora na kopno, pa se naziva smorac ili danik. Noću je situacija suprotna, kopno se jače ohladilo, nad njim je tlak zraka viši, prema tome noćnik ili kopnenjak puše s kopna na more. Znate li kakva je situacija na padinama? I na padinama vjetar puše iz višeg prema nižem tlaku. Danju strujanje je uz padinu, a noću niz padinu. Za kraj sata uz pomoć ove video projekcije ponovite i odgovorite na sljedeća pitanja. Zbog čega dolazi do cirkulacije atmosfere? Što su zračne mase i kakvi su obilježja? Što je ciklona i koje ciklone utječu na vrijeme u Hrvatskoj? Što su anticiklone i koje utječu na vrijeme u Hrvatskoj? Po čemu se razlikuju ciklone i vremenske nepogode? Navedite primjere nepogoda i prostor u kojem se i kada javljaju. Da biste provjerili ostvarenost svojih ishoda, možete riješiti i dva kviza na sljedećoj poveznici. Hvala. Doviđenja i ostanite doma.